Simpatičan je. Anđela rešila da pruži šansu Gastozu i odluku koja će obradovati nenada. Daniel Dujković Munjes i Borislav Terzić Terza ugostili su emisiji Amnezija, Anđelu Đuričić i Uroša Stanića. Oni su komentarisali dešavanja sa žurke, a Uroš je osudio Aneli Ahmić što je uplovila u vezu sa Matejom Matjevićem, dok ih je Anđela podržala. Nenad Marinković Gastos je tokom nominacija izrazio simpatije prema Anđeli i pozvao je da popiju kafu, ona je rekla da nema vremena, što je sve za drugare nasmijalo. Sada je Đuričićeva rešila da spusti gard i da ipak popije kafu sa njim. Anđela je progovorila o odnosu sa Gastozom. On je simpatičan. Desilo se na nominacijama, jer stalno dobacuje, a trebao mi je fokus. To je bilo to, iznervirala sam se, rekla je ona da li ćete da popijete kafu? Pitao je Terza. Sigurno hoćemo, bi priznala je Đuričićeva. Ja vidim da njoj z mami osmeh na lice, uporan je. Ja ću njima da pomognem. Mateja i Aneli su bljak, ali ih Anđela i Gastozmi idu zajedno, govorio je Uroš. Ja sam tebi ovo zabranila. Ovo je njegovo mišljenje, ima pravo da radi šta želi, je dodala je Anđela.